Please don't forget to subscribe. Godina 1998. Gradski park u Vinkovcima. Čovjek koji nam dolazi ususret je Steve Gond, čije prezime Vinkovčani izgovaraju Gaund, ali govoreći o njemu najčešće kažu naš Steve. Tko je Steve Gond? Rođen je 1957. godine u Leedsu. Djetinjstvo i dječaštvo živi s majkom i dvojicom braće. Otac, pripadnik kraljevskog zrakoplovstva, napustio je obitelj u Steveovom ranom djetinjstvu. Well, I was born at a very early age in Leeds, Yorkshire. Rođen sam u Leedsu u Yorkshireu. To je velik grad koji ima 1 milijun stanovnika. Posljednjih 15 godina živim izvan Engleske. Moja majka i 2 brata još žive u Leedsu. Oca se ne sjećam. Otišao je kad su mi bile 3 godine. Vjerujem da imam polu sestru, ali je nisam upoznao. Ne viđam se mnogo sa svojom obitelji. Prošle godine posjetila me majka kad smo krstili ovo dijete. U Leeds idem vrlo rijetko. Posljednji put sam tamo bio 1996. na tjedan ili 2. U svojoj 15. godini Steve napušta obitelj i školu i putuje svijetom. Postaje turističkim menadžerom, upoznaje brojne zemlje Europe i Amerike i svladava nekoliko svjetskih jezika. Na pitanje otkuda u njegovim fotoalbumima toliko djevojaka, Steve odgovara: čemu se uopće slikati ako uz vas nije lijepa djevojka? Kad je izbio rat, bio sam u Italiji, blizu Slovenije, i otišao sam vidjeti što se tamo zbiva. Na kraju sezone, kad sam se vratio u glavni ured u Yorkshire, moglo se na televiziji i u novinama vidjeti što se događa u Hrvatskoj, naročito u Dubrovniku i Vukovaru, a osobito jedan masakr koji se zbio u selu Voćin bio je prikazan u većini engleskog tiska i na televiziji. Brzo je postalo vrlo bjelodano da nitko neće ništa učiniti. Pritom mislim na velike organizacije poput Ujedinjenih naroda i Europske zajednice, kao i na susjedne zemlje. Postalo je vrlo jasno da sve ovisi o pojedincima. Hrvatska je javno zatražila pomoć i mnogi su se Englezi odazvali. Neke od njih vidio sam na televiziji i rekao: ako su oni tamo, trebao bih i ja. Radilo se isključivo o mojoj savjesti. Nisam znao kakva će me situacija dočekati u Hrvatskoj. Nisam znao hoću li biti dobrodošao. Pitao sam nekoliko bivših vojnika, jer ja sam nikad ranije nisam bio vojnik, što misle o tome. Oni su htjeli poći sa mnom, no ja sam odlučio da je najbolje da odem sam. Nisam htio biti odgovoran ni za koga drugoga. Kupio sam par dobrih čizama, otišao u turističku agenciju, rezervirao let za nekih 900 kuna, tada 90 funti, i odletio u Veneciju. Uhvatio sam vlak od Venecije do Trsta, zatim od Trsta do Zagreba. Jednostavno tako. We arrived in Vinkovci in the beginning of February. U Vinkovce smo stigli početkom veljače i počeli s obukom u novom selu. Magazine, take off safety catch.
Remove cover. Simplest training, just what the weapons were, how to take them apart, how they Najosnovnija worked, obuka. how to shoot. Oružje, kako ga rastaviti, kako radi i kako You had pucati. to find units to join. Of course, there were English people here then. Tada je ovdje već They were bilo distrustful Engleza, ali people nas su coming teško in, you know. primali. They had Već su their bili system organizirani set up and they i nisu didn't htjeli want da im newcomers novi going to in. kvare. So, Tako da nije bilo lako it was hard naći to jedinicu actually koja će vas find primiti. a unit to join. Eventually, Na kraju nas je Đuro Petrović iz samostalne Vinkovačke satnije u Maloj Bosni, Vinkovci, pozvao da im se pridružimo. Tako smo nas desetorica otišli onamo. So we went there, 10 of us, and joined them. Samostalna Vinkovačka satnija was, I believe, I'm told, one of the first Samostalna military Vinkovačka units satnija bila je, vjerujem, prva organizirana jedinica na tlu Hrvatske i bio sam vrlo ponosan što sam njen član. Imala je vrlo dobrih ljudi koji su uvijek spremni pomoći. Ja sam upoznao nekolicinu, Zvonko Brčić i Mile Tominac, koji su govorili engleski i potrudili se da se osjetimo dobrodošli. Now we come to Mala Bosna. Stižemo u Malu Bosnu. Ovaj brisani prostor uvijek je bio problem. Ljudi nisu htjeli voziti People tim didn't kratkim like to dijelom drive ceste. on this little piece of road. After the fall of Vukovar and Zerić, Nakon pada Vukovara i Cerića, Mala Bosna i Nuštar bila su dva najopasnija mjesta. Bili smo vrlo blizu četničkim linijama, a napadi i bombardiranja bili su česti i stalni. and attacks, bombing, shelling, shootings were common all the time. Mala Bosna, its real name Mala is- Bosna. Pravo ime je Vrtovno naselje ili tako nekako, no mi smo je zvali Mala Bosna i čini se da se ime prihvatilo. It's only a small place. To je jedno malo naselje na rubu Vinkovaca, ali bilo je jedno od mjesta kojeg su se ljudi najviše bojali. Ljudi iz drugih jedinica. Mala Bosna, ne, ja tamo ne idem. But most of the damage is gone now. Većina oštećenja je nestala. Okay, there's a house where we slept. In the Ovo je cellar kuća u there. kojoj smo spavali u podrumu, broj 72. And our positions were along this street. Naši položaji bili su niz ove ulice, Tank position. protutenkovski položaj i strojnice, i naši bunkeri i rovovi. And our bunkers and trenches. Welcome to Mala Bosna. Dobrodošli u Malu Bosnu. Well, here we are at the end of Mala Bosna. We're now facing Nalazimo se Mirkovci, na kraju Male about Bosne. 600 Gledamo and Mirkovce 80 koji su oko meters away. We 680 measured metara od nas. Mjerili smo do prvih položaja. Gledali smo ih odavde oko 8 mjeseci. Ovuda su bili naši bunkeri i rovovi. And trenches all over this region. Now the only evidence that we were ever here now is Jedini trag koji sada imamo nekoliko je riječi na ovom betonskom bunkeru. Leeds United, napisane kad nam je bilo malo dosadno. As I said, there were many English. There Kao were što some, sam rekao, bilo je mnogo Engleza. Bilo je vrlo dobrih ljudi. Sjećam se jednoga, Rod Morgan, i još jednoga, Joe Forsyth. Obojica su ranjeni istoga dana. they were both wounded Vrlo at the same pametni, vrlo zanimljivi ljudi, ali suprotnih stajališta. Very clever, very Često bih ih našao da u rovu raspravljaju o politici, dok im meci zvižde nad glavama. To mi je uvijek bilo zanimljivo, uvijek bi me zabavilo. Most of the lines were by now fixed. There was Većina no položaja je going bila backwards and čvrsto držana. forwards, Nije bilo no napredovanja niti scouting, uzmicanja. no attacks. Nije bilo velikih Now izviđanja, it was velikih napada. trenches and Kopali su se standing rovovi i čuvala se straža, terribly, što je bilo strašno dosadno.
When spring came, the situation was changing. Dolaskom proljeća situacija se promijenila. Četnici su počeli krasti stvari iz sela. Mogli smo ih vidjeti kako odvlače kombajne, traktore, hladnjake i stvari iz kuća. Sve nas je to vrlo ljutilo. And it was very annoying. Also, we were next to the hospital. Osim toga, bili smo odmah do bolnice i svaki dan gledali kako Srbi bolnicu koriste kao metu za vježbanje gađanja, što mi je bilo odvratno. Na kraju sam znao točan položaj svakog i molio da mi daju snajpersku pušku. Na pitanje što čovjek misli i osjeća kada kroz nišan snajpera odlučuje o nečijem životu, Steve kaže: oni su gađali Vinkovačku bolnicu, ubijali ranjenike i civile. Sad smo u jednoj kući u Maloj Bosni, ali 150 metara bliže borbenim položajima neprijatelja. Zbog toga oni nisu ni mislili da smo ovdje. Iz istog razloga ja sam je koristio za svoj položaj. Bili smo vrlo blizu neprijatelju. Mogli smo vidjeti njihove položaje u svim ovim kućama. Naravno, 1991. i 1992. ne bih stajao ovdje. Sakrio bih se iza ovog zida, probio mali otvor i gađao. Jao. Tinko, moj dragi, pa ti si taj, a? Da. Drago, moje djete. Jel se sjećaš kad sam išla za vama, kad sam vas zvala? Da. Ne idite, djeco, ne igrajte se vraga, a? Idemo mi na Vrapčanu, a? Da. I do rampe dođoš ti, opa, aha. Now we're in Trbušanci, which is a few kilometers. Sad smo u Trbušancima, nekoliko kilometara južno od Vinkovaca, području koje poput poluotoka ulazi u rijeku Bosut i štiti glavnu cestu južno od Vinkovaca za Županje. Samostalna Vinkovačka satnija ovamo je stigla u svibnju 1992. i osnovni zadatak nam je bio braniti ovo područje. Otkrili smo da je s druge strane šume staro vojno skladište. Nismo znali drže li to skladište srpske snage ili ne. Naš zadatak toga dana, 6. lipnja 1992. bio je otići i provjeriti je li područje minirano i ima li ikoga uopće tamo. Zvao sam Peru Đinića da ide sa mnom, a Janko Sopka je sam tražio da ide s nama. Rekao je da je s druge strane njegovo selo u kojem je prije živio. Nažalost, ustanovili smo da je skladište prazno, pregledali ga i uzeli dokumente koje smo našli. Na povratku, Janko je nažalost stao van staze koju smo probili i aktivirao malu protupješadijsku minu. Nije ga ozlijedila, osim što ga je malo porezala po ruci. Na nesreću uhvatila ga je panika, potrčao je i stao na protutenkovsku minu koju smo već označili. Raznijela ga je. Kad sam stigao do njega bio je još živ, ali vrlo teško ranjen. Podigli smo ga, pokušali smo ga odnijeti nazad, žurili smo. Sad smo već uzbunili Srbe, a morali smo ići širom stazom jer smo ga nosili. Ubrzo smo i sami stali na mine. Pero je bio ranjen, ja sam ranjen. Izgubio sam stopalo, to sam odmah vidio. Moje stopalo bilo je otrgnuto, ostao je samo jedan prst na komadu kože. Otkinuo sam ga i mislim da sam ga iz nekog razloga stavio u džep. Nisam htio komad sebe samo tako odbaciti. Mislim da nam je trebao 1 do 2 sata da se vratimo. Tada to nisam znao. Pero je oštetio glavne arterije na nozi, izgubio je mnogo krvi. Stigli smo do onog zemljanog humka i zvali stražu da nas izvuku. Oni su stajali tu na pruzi, pitali ima li mina. Mi smo govorili da nema, neka nas samo izvuku. Došli su, izvukli nas i odosmo u bolnicu. Ovo je prvi puta nakon toga da sam ovdje. Ružne uspomene. Kad smo se probudili, Pero i ja bili smo na krevetima jedan do drugoga i probudili smo se otprilike u isto vrijeme. Rekoh, Pero, kako je kod tebe? On je nogu izgubio u koljenu. Ja to nisam znao i osjećao sam se strašno što sam mu rekao da puže cijelim putem. Nisam znao da je tako teško ranjen. I tako imao sam najviše sreće od sve trojice. Došli su nas posjetiti svi naši prijatelji, što je krasno.
They moved us to Zagreb, which was against our wishes. Ja sam htio ostati u Vinkovcima, ali su nas prebacili u Zagreb, što je bilo protiv naše volje. I 2 mjeseca bio sam u bolnici u Dubravi. For 2 months. Steve se s nezadovoljstvom sjeća boravka u toj bolnici gdje su se, kaže, mladi ušminkani tipovi iz osiguranja s Ray-Ban naočalama koji nisu primirisali bojišnicu s mnogo prepotencije odnosili prema njima, ranjenicima. Nakon liječenja Steve odlazi u Englesku, ali poslije svega što je doživio, on teško podnosi tamošnji mirnodopski život. Vraća se u Vinkovce, gdje kao invalid uskoro biva umirovljen u činu narednika Hrvatske vojske. Steve Gaunt, međutim, ne može mirovati. On, koji se prije rata amaterski bavio fotografijom, počinje snimati izvrsne ratne fotografije, koje bivaju objavljivane u uglednim hrvatskim i britanskim listovima. Tijekom rata snimio sam mnogo fotografija i ljudi su ih stalno tražili. Imaš li ovo, imaš li ono? Nikad se nisam smatrao posebno dobrim fotografom. Ali shvatio sam da za komunikaciju slika vrijedi 1000 riječi. Onda je jednoga dana došao Bljesak. Rat se ponovno rasplamcao i Hrvatska vojska odlučila je preuzeti istočnu Slavoniju. Otišao sam u Novu Gradišku, našao se s gradonačelnikom i zajedno smo išli prema Okučanima. Nekako smo ušli u Okučane, tek što su bili oslobođeni. Bilo je prekrasno. To nam je bilo prvi puta da vidimo Srbe u porazu. Sve vrijeme do tada oni su samo uzimali, a mi ništa dobivali. A sad je došao red na nas. Bilo je prekrasno. Moj najljepši dan u Hrvatskoj. I baš na taj dan imao sam samo pola filma u aparatu. Samo za 15 fotografija. Od toga dana prati me glas da sam ratni fotograf. Ali moje fotografije nisu snimljene u ratu. Snimljene su kasnije. Bavljenje fotografijom Steveu nije dovoljno. Pouzdavajući se donekle i u svoju englesku putovnicu, on se povremeno ubacuje na teritorij pod srpskom kontrolom i snima srpske vojne položaje. Bio sam s mladom novinarkom, gospođicom Antonijom Rajković, i situacija je bila tim opasnija. Da sam bio sam, ne bih bio tako zabrinut. Nalazimo se u malom mjestu Karadžićevu. Tu žive uglavnom Srbi. U 1993. i 1994. na ovom mjestu nalazila se ruska baza i kontrolni toranj. Antonija i ja došli smo napraviti jednu malu reportažu o ovom području. Kad smo ušli u bazu, vidjeli su nas srpski stražari i cijelo područje opkoljeno je vojnicima. Rusi su nas brzo ubacili u transporter u kojemu smo morali ostati cijelo poslijepodne. Bio je kolovoz i bilo je vrlo vruće. Nismo mogli izaći jer je na onom balkonu bio snajperist. Mogli smo ga vidjeti kroz otvore na transporteru, a cijela ova cesta bila je blokirana ljudima koji su tražili naše glave. Vikali su da smo pobili njihove obitelji i prijatelje, pa će sad oni nas. Zahtijevali su da nas Rusi odmah predaju na pogubljenje, ali oni su to odbili. Nažalost, nismo mogli otići ni prema Jarmini, ni prema naprijed. Bila je to pat pozicija. Na kraju su došla 2 službenika Ujedinjenih naroda, Danac, Paul Jansen, tako se zvao, i Kanađanin, čije sam ime zaboravio. Pitao sam ih kako ćemo riješiti tu situaciju, a oni su me ljutito pogledali i rekli, naravno uhitit će vas srpska policija. Rekao sam, zašto? A oni, pa ovo je Srbija. Tada sam naravno izgubio svaku nadu. Bilo je jasno da su predugo bili ovdje i zavoljeli Srbe. Ruski general ponovno je odbio predati nas Srbima, ali civilna policija Ujedinjenih naroda na tome je inzistirala. Na kraju je postignut dogovor prema kojem ćemo srpski policajci, ruski general, 2 pripadnika civilne policije, ja i Antonija,
otići u Vukovar na ispitivanja, a zatim biti predani na brigu Ujedinjenim narodima. Tako je i bilo. Steve Gond prolazi zatvore u Borovu naselju, Vukovaru i Belom Manastiru. Pod optužbom za špijunažu Steveu prijeti dugogodišnji zatvor ili smrtna kazna. Na kraju, uz angažiranje službi Ujedinjenih naroda i njihova časnika Filipa Corvina, biva oslobođen. Kad sam se vratio u Vinkovce, samo sam se htio odmarati. Onda su počeli tračevi. Zašto je još živ? Zašto ga nisu ubili? Zašto ga nisu pretukli? Možda je srpski špijun. I to od ljudi koji bi trebali znati bolje. Ljudi koji su bili sa mnom u vojsci. Bio sam zaista ljut kad sam to čuo. Jako ljut. Ali što sam mogao? Ne otići na more, nego ostati prisutan ovdje, biti viđen. Ako nekoga čujem da to govori, razbiti mu nos. No smirilo se, otišao sam u Irsku, ali to je sve bilo jako ružno. Jako ružno. Čista glupost. I oko stjecanja hrvatskog državljanstva stvari su išle sporo, pa je na kraju došlo i do peticije da se to konačno riješi, koju je potpisalo više od 2000 Vinkovčana. U svom nevelikom vinkovačkom stanu Steve danas živi sa suprugom Dragicom, rodom iz obližnjeg Nuštra, i svoje dvoje djece, Paulom i Emom. Takva imena odabrao sam jer sam htio da imaju imena koja se lako izgovaraju i na hrvatskom i na engleskom. Teško bih mogao svoje dijete zvati Domagoj, kad mu je prezime Gond. Život u braku, sve je to jako čudno, ali nemojte reći mojoj supruzi. Jako dugo bio sam samac i odjednom imam odgovornost za još 3 ljudi. Tu se nema što mnogo učiniti. Sve se to vrlo brzo dogodilo. To je nešto na što ću se još morati naviknuti. Danas Steve Gond živi u Vinkovcima od svoje skromne mirovine i honorara za svoj fotografski rad. Moje fotografije, zar su toliko dobre? No, netko je našao nešto zanimljivo u mojim fotografijama i pristao sam. Donio sam 40, 50 fotografija i izložio ih. Nakon toga dobio sam pozive za druge izložbe, tako da sam do sada imao izložbe u Osijeku, Požegi, Zagrebu i naravno Vinkovcima. Mene pivo očarava. Pivo je jedno zanimljivo piće. Piju ga svi narodi osim muslimana. Čitav svijet. Muškarci, žene. To je prekrasna tekućina. To je tekući kruh s alkoholom. Radi se od istih sastojaka. I predivna je okusa. Knjiga Steveovih ratnih uspomena nosi naslov Rat i pivo. Nije bilo zamišljeno kao knjiga, već je pisano kao dnevnik. Odlučio sam voditi dnevnik za svog boravka u Hrvatskoj iz jednostavna razloga, jer nisam znao hoću li preživjeti, a htio sam da nešto ostane iza mene, pa sam svakoga dana pisao dnevnik. Na kraju rata dojadilo mi je da me ljudi stalno ispituju zašto si došao, što si radio ovdje, zašto si još ovdje. I rekoh, eto vam, pa čitajte. Ne odgovara mi se stalno na ista pitanja. And my friend in Privlačice, Martin Grgurovac, he said, well, come on, Moj prijatelj iz Privlačice, Martin Grgurovac, mi je rekao da dođem, pa ćemo nešto objaviti. Predao sam nedirnut dnevnik na prijevod. Ništa nisam ispravljao. Bilo je pogrešaka, ali nije mi bilo važno. Tiskano je ovo. I sve smo prodali, što je lijepo.
Steve Gont fanatični je navijač svog nogometnog kluba Leeds United. Pobjede Leeds Uniteda Steve je proslavljao sa svojim engleskim i hrvatskim suborcima i u vrijeme najjačih borbi. I've been a football fan. Nogometni navijač sam veći dio života. Uvijek sam bio velik navijač Leeds Uniteda. U 1996. bilo je Europsko prvenstvo i uz pomoć prijatelja iz Engleske organizirao sam grupu ljudi iz Vinkovaca da ode u Englesku i da tamo gleda Europsko prvenstvo, što je bilo jako lijepo. Povremeno Steve se sastaje sa svojim ratnim drugovima. Pije se pivo i prebire se po uspomenama iz vremena borbi. Jedan drugi Engles, Nigel Patrick Balchin, i sam sudionik Domovinskog rata za Hrvatsku, ovako govori o Steveu. You could say a lot about Steve, good and bad. But one of the things you can say about Steve is... Mnogo bi se o Steveu dalo reći i dobra i lošega. Jedna od stvari koja se za njega može kazati je da je vrlo odlučan i temeljit. Drži se onoga što odluči. Naročito je privržen Hrvatskoj. Može se reći da je 110% predan hrvatskoj slobodi i samostalnosti. I pravu Hrvata da u Hrvatskoj budu Hrvati. Basically the rights of Croatians to be Croatians in Croatia. Bila je to životna priča Steva Gonta, dragovoljca Hrvatskog domovinskog rata.